Pozdrav ekipa, evo nas opet natrag u podcast Inkubatoru. Gost je Nemanja Milović, čovjek koji je certificirani, sad sam se zbunio, nisam se zbunio, nego sam već umoran, već sam ranije imao ispriku, bio sam na 24, prije snimao emisiju vezano za FNC, pa i to pogledajte. Certificirani fitness trener, čovjek koji je u prvom dijelu iz moje perspektive jako dobro objasnio neke stvari vezano za prehranu, općenito za životni stil, za vježbanje, za disanje, za životnu energiju, čak i neke preparate smo spomenuli i predstavili, tako da ako imate vremena, ako ste se sad uključili, svakako pogledajte prvi dio i zapratite ga Nemanja Milović na Instagramu i onda dalje sve YouTube kanal i ostalo. Hvala ti Mladiću i što si došao, odradio tako dobar posao iz moje perspektive u prvom dijelu, a sad ćeš odgovarati na pitanja gledatelja. Hvala ti na ovom Mladiću. Mladi čupa, to mi je poštapalica. To mi je dugo ni da, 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 to mi je dugo mi je poštapalica. Ne, ne, neka neke, samo Osim se mlađe već. Pa sta, zašto ne? Evo ga. Šta kažu ljudi? Sad ćemo vidjeti. Dobro, ću da im svoj Instagram i još bit će pitanja. Brzo nogi puž, pozva za Nemanju i Petra. Kaj, pitanje je gosta. Što misli u uvaženom magistra međunarodnog i se biše sebišetenskog trenera da rukomet... Znači, ovaj lik me kao sprda i misli da je jako, jako pametan. Kužiš, pa kaže, jer sam ja izjavio u jednom trenutku da rukomet nije sport. Ne znam, si čuo to. <laughs> nisam izjavio to je <laughs> smisla da nije sport, naravno da je sport. Naravno da nego jeste, sam ne? govorio o globalnom sportu. Govorio Aha. sam o tome da Uh, rukomet nije na razini košarke, tenisa, nogometa. Možemo mi misliti šta, mi smo super u rukometu i zato si utvaramo da smo super u sportu koji je jako važan. Ne razumijem da ga igra pet nacija na svijetu, uključujući i Hrvatsku. Tako da Isto to, sam, to sam samo rekao i vaterpol i boćanje ili bilo šta drugo. Ok, rukomet nije ko boćanje, malo jači od vaterpola, ali nije tenis, košarka ili nogomet ili šta ja znam, kriket ili Formula sam 1. samo da kažem da nema toliko konkurencije, ili sve... da mi možemo da se... Ovaj, takmičimo sa nekim da to bude nešto što je, što je ono bitno da si broj jedan toliko kao što Tako je bitno da evo, ovaj čovjek kuži sad je dobio tu svojih dvije minute i onda misli da je jako pametan i sad će on tebe pitati, ti ćeš kao sad odgovoriti, on će ispod spraviti pred svojim prijateljima ili sam sebi i to ti je to. Tako da, e, živio nije. frende, Ubrano upravo, si, upravo da. si ispod takav. Da do i pa pitanje za gosta mogu li se dobiti može li se dobiti mišićna masa vježbanja bez, vježbama bez utega ako da koje su to vježbe i kako bi usporedili rast mišića sa, vježbanja, sa vježbama bez utega i bez apsolutno da mogu moj taj program u deset nivoa prva dva nivoa su bodyweight vete ono što je kod hipertrofije je stres i adaptacija Znači, svaki program je dovoljno dobar dok se mi ne adaptiramo na njega. Kad se adaptiramo, treba menjati program. Menjati program u smislu vremena, potenziju, obima, intenziteta i tako dalje. U taj intenzitet često onda ulaze nadopterećenja, na to je tegovi UTG, kako god. Znači, do jednog nivoa da, i tekako, weight, to svim trebaju da prođu, a poslije toga već treba da razmislimo o nekim rekvizitima. Da li će to biti možda samo da otežamo sebi tako što ćemo staviti neki pojas. Da ćemo uvesti bugarsku tegove, vreću. vučice, bugarsku vreću, ketelba, t-rex, kako Jas. god. Znači, onda već, ali početni ti stadijum i tekako da se dešava hipertrofija, to je stres, a samo je reakcija i u smislu zadebljavanja mišćih vlakana, to nam je adaptacija i sa treninzima koji su bez uteka, to je body veto. Uh, da, može se dobiti mišićna masa. Pričali smo ranije o tome uh, da ja treniram u Leonardu boksu, odnosno, trenirao sam dok nije došla korona i tamo uopće ne rade čak ni teškaši sa utezima ni, manje, ni malo. Nešto sitno imaju one bicikle, imaju jednu spravu čini mi se za neko potezanje, ali to nije u biti. Čista sprava za, za, za body mes. Ali ono što, što, što ti hoću reći, radi svi sa svojom težinom i nikom ne fali kilo. Oni svi su na, ono, nabijeni, jaki, tako da može se svakako. Zašto je to da se tijelo naše prilagođava u biti i moramo mijenjati uh, uh, u biti program treninga da bi ga šokirali ponovno mišiće jel tako je da bi oni rasli. Je. Ko je to? To je, to je ono, s, ono naše filozofija. što smo pričali u, u ovom podcastu je da se naša na vrsta homo sapiens je jako adaptivna vrsta u smislu na sve stresore se mi neko navikavamo. Ovo je stresor, mehanički stresor, klasični, tako što mi imamo mikrotraume na mišićnom vlaknu, aktivni miozi, na tom nivou, i da se mi na to adaptiramo tako što zadebljavamo to. Mm -hmm. Da li zadebljavamo to u smislu, a, imamo dve vrste hipertrofije, sarkoplazmatična i miofibrialna. Sarkoplazmatična je da povećava malo obim vode unutar ćelije, Znači mm -hmm. ta ćelija postaje veća, a po, po povećavamo broj tih kontraktilnih miozine i, i aktina, to je za, sa trenzima snage, recimo olimpijskog dizanja tegova, o, ispod pet ponavljanja i tako dalje. To je, recimo, sportisti tako treba da treba. Tako da svaka vrsta treninga je u stvari stres mehanički na mišić gdje se mi adaptiramo tako što mi povećavamo taj mišić da naš mozak je u fazonu da ga ponovo ne povredimo. Znači ja ću da se odbranim, da ga ponovo ne povrediš, da me ne stresiraš. Ja ću da se adaptiram. Kako ću da se adaptiram? Adaptiram hipertrofijom. Porašću. Ili ću uključiti više mišićnih flakana. Ili ću napraviti veći obim mišića, napunit ću ga malo više vodom, imaću sarkolema, će mi biti veća. Sarkolema što je hipertrofija. Tako da je sve taj mehanizam stresa i adaptacije. I mi kad nemamo taj dovoljan stres, mi onda stagniramo u treningu. Zato i uvek kažem, Nivo, zato je moj program nivoji treninga. Znači na svake tri do četiri nedjelje ide sljedeći nivo. Znači, nešto što nisi radio do sada, pa sljedeći nivo, pa sljedeći nivo, pa onda ulaze i tegovi, pa onda ulaze i super setovi, pa onda deseti leveli su gigantske serije dalje Ovo sad što smo mi čuli u Čačeva od, od Miše ide. Tako da, ali ta, to je taj put, je put stres, adaptacija, pa te više ovdje ne radi. Pa onda prelaziš drugi kao u igrici. Mm -hmm. Ja ću to tako da predstavim. Kao ono Super Mario prelazi igrice, nivoje, pa postaje veći. Gledao sam jednog najpoznatijih bodybuildera u Americi, ono, ikada, ne mogu se sad sjetiti koji je točno bio. Bio kod Rogana, opet, kojeg smo spomenuli više puta. A u njejci. Evo, stvarno sad se ne mogu sjetiti da. koji je bio, da bez veze ne pričam napamet, Ali znam da je bio uh, prilično iznenađujuć njegov program treninga, mislim da je to rekao da je u kasnijoj fazi karijere i Rogan je ostao šokiran. On je trenirao, samo čini mi se, tri puta tjedno po 40 Dorinjeć. minuta. Da, e, da, on, i sa, da, e, on je, onda je on bio. I jesna. ovo je rekao, kak, ne kužim, kažem, bitno mi je bilo da dođem da stresiram te mišiće što mogu više u tih 40 minuta, bura nakon toga, gotov sam i to i to. I on gleda, li to moguće? On kaže, ne, ozbiljno, tako sam trenirao. Znači, Dorjan Jejci je to bio. Da, da, da. Ono je mit, ono... Je je Jeste, Dorjan da, da, da. To on je bio specifičan po tome. Čak je imao i onaj uh, još jedan bodybuild koji je ranio njega koji je trenuo jednom nedeljno. Da, jednom nedeljno taj Mike Menzer, ako sad mislim da, je, mislim da je sam dobro rekao, možda me neko ispravi, ali uglavnom, a, uh, ok, to su ekstremi i sad imaju oni svoju filozofiju. Uglavnom, uh, mit je da treba da ostajemo po 2-3 sata, da treba treniramo po 2-3 puta kada hoćemo hipertrofiju. To je mit. Ono što je nama, trening je do 40. minuta. Po 40 minuta je već testosteron dokazano je mm, isti, da opada. Isti. I dosta mehanizama više nije tu. Mi treba da treniramo do onog dobrog osjećaja pumpe. Kad mi imamo pad toga, pad pumpe u toku treninga, tu treba da stanemo. Treba da se dobro osjećajemo posle tog treninga, a ne da izlazimo četvoronoške kao što su oni motivacioni vide i, i tako dalje. Tako da tu postoji cijela nauka oko tog intenziteta obima. Mi treba da radimo intenzitet, što je ovo što ti kaže da se pokidaš, ali ne može onda obim da ti bude dva sata. Ako hoćeš hipertrofiju. Ako hoćeš sportske performanse, izdržljivost, mišićna izdržljivost, skroz druga priča. Sad pričamo o bodybuilding, i estetika. Ti dođeš u 40 minuta, odradiš šta imaš, pokidaš mišićno vlakno, napraviš novi stres, ideš kući i oporavljaš se. Jedeš, suplementacija, spavanje, u oporavku rastu mišići, ne u toku treninga. Mi Isto. u toku treninga ih hidamo. Yes. Mi imamo fazu katabolizma. Koristimo u jednom trenutku mišiće kao energiju. To radi stres, kortizol. Kortizol ja. je posle 40. minuta, kad to se dole, kortizol gore. Taj kortizol nam troši mišić kao energiju, što nije dobro, što zove katabolizam. Tako da je taj objem treninga vrlo, vrlo bitan. A to smo i pričali ranije, dok smo bili na kavi, da ljudi bavi se sportom koji traje tri puta po tri minute i treniraju dva sata. Nema da, smisla. Da, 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 I potpuno fulava. Ili ono, baviš se maratonom, treniraš pol sata. Ne, moraš prilagoditi trening onom i čime se baviš, odnosno i vremenski. Što specifičnije takmičenju i ide trening. I, I jako smo lepo pričali o tome, u smislu da neki borci koji imaju rundu od tri minuta e, treniraju konstantno aktivnosti po 15-20 minuta da, da. i tako dalje a te po tri minute jako redko tre. Ili, ili, ili ovaj, idu u krajnost pa treniraju ove po deset sekundi. Dva, tri puta dignem nešto ili sprint istrčim i tako dalje. Znači, mora aktivnost da bude što sličnija takmičenju. Da bi se telo adaptiralo iz nekoliko razloga. Razlozi su brojni, a razlozi da bi mozak znao da bi navio štopericu otprilike koliko ti energije treba kako da je rasporedi. Drugi razlog, da bi u tom opsegu srčane frekvencije bio najefikasniji i da bi se navikao uopšte na to. Onda treći razlog da bi taj aerobni, anaerobni prag podesio upravo, znači da su ti performanse, da ti možeš da izdržiš tri runde po tri minuta sa minut odmora. Taj minut odmora da ti to bude, tačno znaš kad treba da se, da, da ulaziš u spuštenje srčne frekvencije, u taj parasimpatički rozdisanje i tako dalje, da možeš novu rundu da zaposeš. Tako da treba napraviti što sličnije uslove takmičenja. Kad, pravi, kad treniramo u što sličnim uslovima takmičenju, to takmičenje kad dođe, nić, naš mozak će znati već jer je bio tu sto hiljada puta. A ne da trčimo po dva, tri sata ili da četiri sata treniramo i tako dalje. Ok, u fazi automatizma kad vežbamo udarac i tako dalje, Bruce Lee, bojim se čovjeka koji je zna jedan udarac koji je uradio milijun puta, a ne koji je, ima sve Jasne, udarce, de, de. po tri puta uradio. To je druga priča. Pričamo o pripremama za takmičenje. Znači, tri mjeseca pre takmičenje nema više automatizma i udaraca i tako dalje, nego ima priprema za specifičnosti takmičenja. Ako je to borba u glori ili otkud znam šta, znači, tri minuta traje runda, minuti odmor. I treniraš za to. Harry Davison, pitanje za gosta. Imali kakav savjet za osobe koje pokušavaju skinuti masne naslage sa abdomena i donjih leđa? koji su u nemogućnosti da rade trbušne vježbe zbog povreda donjih leđa. Hvala lijepo. Pa kao prvo, ovaj... Nije to je... povezano. Apsolutno <laughs> nije povezano. To je veliki mit. Uh, da mi mislimo da ćemo sa trbušnjacima ili sa vežbama sa, sa, za kor ili tr, tr, ovaj, rectus abdominis da skidamo masti sa tog dela. Mogu ti to... reći nešto smiješno? Može. Ja kad sam, recimo, ja uvijek imam malo špekića dolje. To je ovo zbog slatkog. I kad bi... Na do trbu kad bi ono radi onda bi mi još bio veći trbuh zapravo pa zato što još to veći. idu dva zida pa da. jedan je mišićni zid ovdje je to. voda i ostale stvari onda ide ono masti pa koža Eto, i ti taj. onda kada ovaj guraš mišićni zid to je kad on hipertrofira on hipertrofira na napred točno i ti imaš veći stomak. Točno. Tako da tu imamo jednu obrnutu onako, a to svi živi i dalje ovaj, misle. To je on ogrom mit koji koliko god ja pričao o tome ne može da se ovaj, razbiju izgleda, ali sad ću pokušati bono Znači, stvar je u kalorijskom deficitu da mi više Sliču. energije trošimo nego što unosimo. Znači, to je takozvani kalorijski deficit. To ima veze sa ishranom, Fizička aktivnost je nešto što pomaže ulaženju u deficit, u smislu energetski, i što pomaže uh, lipolizi. Lipoliza je znači, da se razdvoji taj, uh, ta mast ili trigliceridi i glicerol i da ta mast bude iskorištena kao energija. U mitohondriji, adenozitri, fosfat. Znači tu trening pomaže. Tako da treniraj i jedi manje. To su ti dva osnovna savjeta. Naravno, onda nauči da spavaš i nema ništa bez hormonskog balansa, to je temelj. Možeš ti ulaziti u blagi deficit i trenirati kao, da ne kažem, konj ako tebi, ako si više estrogen nego androgen. Ako si više žensko nego muško. Zbog toga žene mnogo teže troše masti i ni ne treba da idu ispod 10%. Sve je to priroda namjestila. Tako dakle, da, evo tu dva savjeta, jednostavno, mislim svako ih zna. Nemojte da mislite da ćete sa sto trbušnjaka da imate trbušnjake. Ne, to nema veze, da jedno s drugim. To je mit. Dobro. Zašto više ne držiš mentorstvo i koliko je mentorstvo u početku, koliko je mentor bit u početku trenerske karijere? Nisam shvatio ovaj drugi dio, vjerojatno. Zašto više ne držiš mentorstvo, a ovaj drugi dio... Možda koliko je bitno bilo ti biti mentor na početku trenerske karijere, neki dio fali, ali eto, mislim da sam skužio. Pa pored toga što sam ovaj, zadnjih 7, dan, 7, dan, 7 godina profesor i predavač na tim kursima. Ima a nekoliko nas je izabrano da budemo i mentor tim studentima. Kad prođu sve te kurseve, to je kao završni rad, To je onaj majstor Šegrat, on provede sa mnom dve nedelje i gleda kako radim, učim, pita me svašta i, i na kraju on trenira te moje klijente da mu ja ispravljam onako uživo greške da, koje su na raznim nivoima u smislu tehnike, pogazivanja, odnosa sa klijentom i sve to sveokupno. Uglavnom, zanimljiv posao jedan i jako sam puno trenera na kažem napravio to mi je neko ego izjava pomogao da dostignu ono što oni jesu danas ja sjajni treneri sjajni ljudi to, to mi je još bitnije ovaj, eh, ali to troši energije to troši vremena ja sam u međuvremenu pa još jedno pet biznisa otvorio i nisam imao više toliko energije i vremena se posvetim nekom ko će dve nedelje da živi sa mnom, otprilike da ide sa mnom i tako dalje. I ja moram da kažem, ljudi, ja više personalni trening, trener skoro da i nisam. Zadržao sam par klijenata koji su mi po deset godina i sa nekih deset treninga dnevno sam spustio na dva treninga. Sad sam ja čovjek koji je u kancelariji, koji je produkt menadžer kregatine, još 3, 4, 5 biznisa sa strane koji su isto poslovi kancelarijski. <laughs> Tako da ovaj, sve sam manje trener, sve sam više preduzetnik, a najviše sam fitness predavač. Mnogo predajem i u Crnoj Gori, i u Beogradu, i u Novom Sadu, u Podgoricu, u Crnoj Gori. I to mi je neka strast da prenosim znanje da i, i na tim društvenim mrežama takođe. Tako da, eto, morao sam neke stvari da, da sklonim u stranu, kao što je mentorstvo, kao što je personalni trening i da, da bi imao mesta za neke nove stvari u mojem životu. Okej, okay. da, no, da li voliš nositi kačkete? Volim, da, Voli. da, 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 vidio sam to volim, da. Dobro, e, pozdrav i pitanje za Marka, kad misli i da li misli ugostiti nekad veliku nadu hrvatskog boksa Marija Preskara, što misli u Hrgovićevom protivniku? Mislim u Preskara, već sam ga zvao, ne mogu doći do njega, čovjek je radio nešto u Kini, nema niko njegov broj, pitao sam čak par kolega, sad di radiš, čim se sad bavi? Ako Mario Preskar ovo gleda, evo, može mi se javiti preko 100 ljudi na Instagram, Facebook, bilo kad i napravit ćemo podcast. Volio bih to napraviti što prije. A što misli o Hrgovićem protivniku? Pa ne, ne znam, nis, ne znam uopće tko je, vidio sam da je 178 na rang i Mislim se zove Aleksander, neki Amer ima, ne znam, nekoliko poraza, neki journeyman. Mislim, da to nije protivnik za Hrgović u ovom trenutku. Kao ni prošli, kao ni pretprošli, trenutačno on ispunjava vrijeme zato što očito postoje nekakvi problemi u dogovaranju, pronalasku i realizaciji pravog meča koji mu treba u ovom trenutku, a to je netko u top 15-20 da bi krenuo u pravcu onoga što on zapravo žele, a to je postati svjetski prvak. Tako da dakle, ovaj meč ga sigurno neće Uh, voditi ništa bliže tom cilju, da pa će možda će još past na ljestvici nakon što odradi meca tako nisko rangiranim protivnikom, ali Bože moj, ko se ja da mu vodim karijeru, tako da želimo svako puno sreće u tom dvoboju. Uh, pozdrav svima, pitanje za Nemanju, što mislije Milanu Jovanoviću, Strongmanu, njegovoj preporuci za ishranu s vrlo malo uglj, ugljenih hidrata? Ja ne znam ništa o njegovoj preporuci, ali znam čovjeka ovako lično i to je jedan čovjek je enciklopedija, isto ja obožam ovaj, s njim da pričam, da razmenjujem. Čovjek je napravio ozbiljno poslovanje i biznis što ja izuzetno poštujem. I čovjek je koji je naučio da živi sad i bavi se pravim stvarima, putuje, uživo u životu, priča na YouTube neke zanimljive stvari. Ja sam mnogo zanimljivih stvari koje nemaju veze sa fitnessom. Recimo, koji je bio najpoznatiji Srbin u istoriji koje, koga niko ne zna. I tako neke teme, nevjerojatno zanimljiva epizoda, <laughs> preporučujem ti da pogledaš. Tako da i dosta za neke stvari van fitnesa naučio u njega, o njemu mislim sve najbolje. A, nisam upućen u smjernice, pa neću o tome ni da pričam, ali evo ako ako me gleda veliki pozdrav njega. Izmjerite mu obim bicepsa, ne mogu, nema metar, ali uh. Oni Miša su, ne znam, možda tu negdje. Možda će se Miša sad uvrijediti jer je Miša Be, sad Ne, Miša je u veći, ne, Miša je, i, da, da. je okay, jači, miša veći, bolji, lepši, okay. mlađi, da, okay. da, ali stvarno Miša ima biceps veći. Ima veći, <laughs> ok, ima. nisam ni znao, ok. Veliki pozdrav za goste i je Pitanje za Bojicu, koga sa području Balkanova profesionalnih boraca vide kao najveći fitness potencijal i najvećeg atletu? Hvala. Zanimljivo pitanje. Znači, iz boraca. Nisam ovaj... Aha, znači, od koga boraca? od boraca sa područja Balkana, profesionalnih boraca, vide kao fitness potencijal. Kao fitness znači, potencijal? Znači, najvećeg atletu. Zapravo, ko najbolje izgleda aha, od boraca. Aha, aha. Uh, Sa Balkana? Da. Ovo je dobro pitanje, jako. Kako dobro pitanje? Da, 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 baš dobro. Nikad nisam razmišljao o tome. Možda Uroš Uroš Jurišić. Znaš, ne znam je... kako ne znam ga je privat. Uruš, ili Urušič. on, ili Terzić isto dobro ovo izgleda, onako ima neku atletsku građu. onak Jurišić je na bildan ko svinja, onak izgleda ko konj. Jest, Uroš. Ko još, ko još. Pa nemam pojma, najjači Miša sad. <laughs> Naj, najjači je <laughs> miša. <laughs> miša. A najjačij Miša najjačij. i radi fitness on drži personalne treninge u smislu teretana, tegovi, ne samo borilački. Nego on je baš sve obuhvata. Tako da je ono, Miša pobednik definitivno. Erslan Ivan. Jeste, uh, Erslan, Erslan, je Erslan. Ima, i Ima i dobru građu. Ima i dobru građu, onak fino je građen. Jeste. Ja sam ga Ivan, prvi put je. na kraju sve u Zagrebu, kad se popeo na oni kavis, uradio double biceps pozu. U bog te rekao, čovječ, šta je ovo? on ima one prave okrugle bicepse. Je, baš, Baš je kao bodybuilder. Yes, da, yes, da, baš je Jeste, jeste, da. Tako da, recimo Erslan možda. E, Erslan, Erslan, Erslan. Ajde se složimo oko toga. Rakić ima isto dobro tijelo. Kad pogledaš ono, dobro je građen, ko konj. Ajde, kad kažemo, ovaj, kaj sve, Erko Jun. Jerko, dobro, Erko, on, je, on, je, on je došao. To je baš fitness model da, on, da, su, da, on, on, je on je baš došao, ekstrem. Odatle. On nije, znači on je baš klase iznad. Jest, on da. se vidi da se bavio s tim. ali recimo, dobro. ovi koji nisu, a onako su dobro građi mislim da jerslan je ono baš. Jeste Erslan. Možda onak najskladnije. Dobro. Što misliš o jogi da li prakticiraš? Apsolutno sve najbolje. Sve najbolje spoji disanje i pokreta kroz razne položaje, jogi jako jako ovako im objasniš za, za DMT i sve, oni ulaze u meditaciju, imaju jako veliku kontrolu disanja, to ih uče kroz pokret, muziku i tako dalje. Sve što nam treba u 21. veku je jednom nedeljno, recimo, joga, pilates ili tako nešto. Upravo iz onih razloga nema buke, nema frekvencije, nema žena mi se ono, dere, klinci vrište, prijatelji zapomažu za, za i tako dalje. Nego odeš tamo sat vremena, oni pustiti muziku pod određenom frekvenciju, imaš fizičku aktivnost, nije, i, i, uopšte lako, iako ljudi misle, imaš disanje, učite o disanju, imaš to neka meditativna stanja, ja ne vidim ništa loše u to. Dobro. Što misliš o visokofrekventnoj medicini i Tesla oscilatoru? Ne znam puno o tome. Mislim ne, sve ja najbolje ovaj, generalno o tehnologijama koje je Tesla ovaj, pričao. O nekima sam dosta upoznat, o ovome nisam, ali ono radi se o frekvencijama i on je dosta izučao to, ovaj, to. I, i lečenje pomoću a, frekvencija. Ja sam Sigurno ne znam da, puno o tome, tak ekipa ne se, ne volim baš pričati. Ne da ne volim, volim pričati o stvarima kojima ne znam. Da, Recimo da, da, da sam pričao puno sa, sa Nemanjom u stvarima o kojima puno manje znam od njega, ali o ovome stvarno ništa ne znam, tako da ću ispast glup, tako da bolje ne. Pozdrav za Marka i Gosta. Pitanje za Gosta, ima li uzora među svjetskim poznatim fitness trenerima te mišljenje o Fildaru? Daru? Hvala. Pravo ti kažem, ja nikad nisam imao uzora u životu. Nikad. Ovaj, pa tako nemam ni, ni za ovo. Nekako ne, tako, nije mi nametnuto to uopšte da treba da imam nekog super ili uzora i tako dalje. I ono, meni se svide onaj govor, ako si, ako si video ovaj, glumaci i nešto je držu, da je njemu uzor, u stvari, projekcija njega ili za deset godina. A ima puno ljudi uspješnih, kad ih pitam, tu pogotovo u podcastu, koji su baš us, ful uspješni i pitam ih i oni kažu, nemam uzora. Baš puno ono, baš... Ja se iznenađujem, iznenađu sa nemam ni ja neke uzore baš. Ne, meni sad kad pi... Jer recimo ja znam, evo pričamo o Miši, Dwayne Johnson. On delo i lik Dwayne Johnsona, znači i to mu je u teretani i tako dalje. I to je njemu super zato što to njega stvarno gura. I u treningu i u životu i produktivnosti. Miša je jedan super heroj koji hoda. Ja njega obožavam. Ja nisam. ja nemam uzore. Ja sam samo ono ožubujem sretan sa sobom i da napredujem, da imam tu neku kontinuitet u tome i da tamo gledam sebe kao uzora, ono kakav čovjek mogu postati najbolju verziju sebe, ono da budem bolji čovjek i tako da ne sada imam veći biceps nego u tom nekom smislu, da promenim neke stvari kod sebe, kod društva i onda ako mi da neku mogućnost oko zajednice i to je to. Nešto je, tako je da još ja... problem sa uzorima. Koji? To što te prilje kasnije razočaraju. A, jesni, zato što su i oni ljudi. Stvarno je, pa da. Jer mi kad imaš nekog uzora, onda ga obično idealiziraš. Čak i one mane koje ima, ne vidiš tako jasno ili ono, misliš si on je savršen u svemu ili ono, je jeben je lik ili ona, nemam pojma tko ti je uzor u čemu. Onda prije kasnije se pokaže da svi ljudi imamo mane i da se s tim isto uzorom ne, možda nećeš složiti, možda će nešto napraviti što će ti biti baš gnjusno, odbojno ili slično. Onda si misliš, ma jebote, taj uzor. Ona. Da, može da te razočara. I onda ako te razočara, izgubiš a identitet u nekom smislu, pošto si ti vezao svojim identitetom za tu osobu. A da, to se događa. I onda izgubiš put malo. Tako da možda je bolje ovo, što je neka moja filozofija, možda je bolje da imaš nekog, da te gura nešto koje je iznad tebe, ali o, saznat ćemo, vrijeme će pokazati. Kažu ljudi, najbolje je nikad ne poznat svog idola, jer ćeš se, obi, će se obično razočavati. Da. Da, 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 da. Evo, kod Miše, mentorstvo, da li vam skaču, to smo rekli. Da li poštani gost može objasniti proces mršavljena i zašto se stalno na dijete osjećamo gladno tijekom dijeta vjerojatno? Aha. Pa zato što... <laughs> zato što... <laughs> zato što nisi ono dugo hranu. Kad nam dugo hranu, mi imamo jedan dobar mehanizam. Jedan tamo grelin kaže mozgu, e, čovječ treba jesti. Zato što energija ti pada, energija ti ne samo da ti imaš mišićnu kontrakciju, nego da ti mozak radi, jetra, vitalni organi, srce i tako dalje. Mi za to sve treba nam energije. Zbog toga imamo taj grelin koji ti viče tamo, ej, hrana mi treba unesije i tako dalje. Imamo često i poremećaj tog hormona, da on više viče nego što treba. Ovaj, tako da je to sve isto adaptacija. Ono što su moji savjeti, je, ili kako ide proces smršavljanja, mogu samo da ponovim one stvari, a to je nauči o, o životu, to je nauči o čoveku, a to je kako bolje da spava, kako bolje da se hrani, kako da koristi tu fizičku aktivnost na najbolji način za njega. Slušaj ljude koji su edukatori i tako. Znači, moramo da se edukujemo. Ne može niko da ti da princip koji je ono prijemčin za sve. Apply to all. To ne postoji. Tako da, ali opet s druge strane, što imaš više informacije o tome, moćeš da formiraš svoje mišljenje i da ideš sistemom a, eksperimentisanja. Znači, probamo ovo da vidim da li mi funkcioniš, ali se konstantno pitam. Samo posmatranje je moć 21. veka modernog čovjeka koji je broj jedan. Samo regulacija i samo posmatranje. Samo regulacija u smislu sve nam je dostupno, dopamin je svugde, mobilni telefoni, sve možeš da platiš ili da gledaš ili virtualno Sad kad dođem, to je tekst samo regulacije koliko mi imamo kontrolu na, na time i koliko znamo da doziramo sebi da nas nešto i dalje radi, da ne odemo u ekstrem i samo posmatranje, da mi znamo da prepoznamo nešto i da se pitamo unutar sebe, mi ćemo tako mnogo da otkrivamo sebi. I eto, da sam otišao skroz drugu stranu, ali odgovorio sam otprilike od šta treba. Sam. Pozdrav Dimitar Stovski, pozdrav svima u studiju. Pitanje za je, da li koristio hormon za rast? Jer se meni čini nemoguće izgledati kao on bez uzimanja, Miša Bačulov nije imao problem da prizna da je uzimao. Mislim da je Miša rekao, mislim da je rekao da je probo hormon, ali da je na TRT terapiji. Znači TRT terapija nije ništa što kao hormon raste. Znači hormon rasta je nešto što se uzima na dnevnoj bazi u jedinicama jer ga tijelo svaki dan apsorbira. Znači, sutra više nema hormona koji si danas uzeo, inače ga tijelo prirodno proizvodi, ali s godinama nam, nam, nam on pada. I onda imaš taj problem da se ne možeš oporavljati, da ti lakše nakupljaš masno tkivo, da se lakše umaraš itd. itd. I on stvarno, znam puno ljudi koji ga uzimaju i izgledaju dobro na, na tome. A ter, terapija je nešto drugo. Testosteron uh, replacement therapy. Uh, znači, nakon 35. 38. kažu, nivo kod muškaraca testosterona znatno pad, pada i ti ga u biti možeš otići kod doktora, meri si to sasvim normalno, onda ješ kod prijatnog doktora, on ti pripiše terapiju da ti vrati nivoje testosterona na nivo koji ti je prirodan, koji ti je bio, neki su imali više, neki manje itd. itd. A razlog je opet taj što je testosteron izuzetno bitan za seksualnu energiju, za oporavak, za vježbanje, za rast mišića, za zdravlje, za sve ostalo. Tako da, jedna i druga stvar nisu isto, a evo, sad ti izvoli. Ne sam dobro rekao više. Jesi, te... jesi, ovaj, evo ovako. Hormon rasta je eh, jedan čudesan hormon koji... Mislim, ovaj, ja bi što smo uzimo hormon rasta da imam 700 eura mjesečno. Da, je vrlo skup, vrlo skupio, skup, skup i jako puno ložnjaka ima na tržištu. Kineski, da. Tako da, je. I, ovaj, I problem je što je to ozbiljna jedna stvar koja menja a, hormonska terapija. To nije anabolik. To, to, to ne, ne djeluje, niti deluje tako. Uh, hormon raste i tekako zdravo uzimati, i tekako zdravo imati pre nego što ga uzmemo, treba otvoriti kako da ga sintetišamo više. Ima nekoliko načina. Ima jedan suplement koji se zove uh, arginin, a još bolje, L-citrulin. L-citrulin više diže nivo arginina, arginin direktno utiče na stimulisanje proizvodnjih hormona rasta. imamo još jedan suplement, kolostrum. Kolostrum i arginin su dva suplementa koji podižu nivo rasta u, u, u krvi kada spavamo lučenje. Ono, da odgovorim ono na pitanje, da i recimo fun fact za, za hormon rasta, da ga imamo konstantno u životu kao u 25. godini, živjeli bi oko 140 godine i narasle bi još 10 cm. Je onako dosta zanimljiv hormon. Ali problem, ovak rekao, dosta stvari koje su pozitivne o njemu i stvarno jesu, ali da upozorimo ljude, neodgovorno ga je, koristiti bez liječnika jer prije što si napravio markere za tumorske stanice, on, on, on širi sve u tijelu. Znači, organe, svaku stanicu i slično. I ako imaš tumor proširiti, multiplicira ga, što može biti jako opasno. To je prva stvar. Druga, ljudi koji ga duže koriste imaju problema sa zglobovima, ruke im se povećavaju, i slične stvari, tako da možete vidjeti kod razno raznih glumaca iz Hollywooda, ili glumkinja čak, odnosno glumica, da, da nakon nekog vremena ako koriste previše jedinica. Oprosti, jer to mislim dosta bitno da ne bi ispalo da je sve pozitivno. Da, da, ovaj, ne. da. Pozitivno je hormon rasta. Prirodno, da, prirodno. Tako da, je. Da, da, da. e sad, ovo je sad downside, ili mračna strana a, i kod jedne i kod druge priče. Sve je to pozitivno, ali ako mi uzimamo nešto egzogeno, nešto van, ako mi to uzimamo inekcijama, recimo testosteron, TRT, moramo da znamo da je to jedna terapija koja će našu proizvodnju da vremenom ugasi. Jasne. Jer zašto bi naša rafinerija u testisima proizvodila 100 eura mesečno kad mi njemu ubacimo 1000 eura? ili 10.000 euro i kaže meni sto više nije bitno, gasi proizvodnju. E tako, tako funkcionišu e, terapije kao što je TRT, kao što je hormon rasta. Ja se nikad ne, ne bi igrao sa hormonom rasta jer ugrožavam svoj proizvodnju. Igrao sam se, da sad odgovorim na pitanje, sa peptidima i mnogo me je koštalo, ljudi moji, mnogo me je koštalo. Meni Šarčev kad sam... A, posle mesec dana, ja sam onako dosta postao jedan naučnik koji imam hormonsku analizu od početka godine svaki mjesec. Imam lipidni status, kompletnu krvnu sliku, jetrene enzime i sve hormone. Androgene a, i estrogene. Ne znam, prolaktin, estrogen, to je estradiol, a, progesteron, a vamo imamo TSH, T3, T4, slobodan testosteron, ukupan testosteron, LH, DHEA i tako dalje. Uglavnom, ja sam video prema tom primjeru zašto pratim i zato što eksperimentišem na sebi deligandrol koji sam uzo te meni Šarčev posle mjesec dana ja kad sam poslao analize rekao ja ne znam šta da sam ti dao od hemije ne bi te ovolko sjebalo lipidni status ti je sjeban jetra ajde, ok, skočilo je na ono 80 90 to nije alarmantno ali opet toksičnost ali i lipidni status ti je upropašćen. A da ne govorimo o tvoj proizvodnji, koje više nema. Meni je trebalo da se oporavim od toga šest mjeseci. Ja sam tek sad ušao u hormonski balans da ja mogu ponovo da napravim neke rezultate, da izgledam ponovo dobro. Vi kad ste van hormonskog balansa, kad ste estrogeni više, imate retenciju vode, što ti kažeš izgledaš samo okrugao, drugo masti ti se lepe ovako, treći mišiće, jako je teško dobiti, a četvrto, jako izgubiti teško masti. Jako je teško izgubiti masti. Tako da bi ja rekao ljudima da otkriju što više načina, kao što ja to sad pokušavam, kroz neke suplemente i kroz načine života i, i trening, da povećam testosteron na prirodni način, nekim biljkama, recimo ima onaj... Tribulus terestris. Tribulus ne radi, to je... Ne radi. To da. je, to je ne radi. Ne, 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 jedno naučno istraživanje koje je reklo da tribulus radi u smislu da povećava serum, serumski testosteron postoji subjektivne oči je povećao da, to, to, ja sam ga koristio. Mislim da malo jesi napaljeniji možda, ne? Jesi. Jesi? <laughs> da. Znači da, to, to kao funkcionira, da, ostalo ne, a? Imam, nekol, imam nekoliko, stvari, imam sad, ja, sad eksperimentišem, pa ću da kažem ljudima. To u biti, biljka se zove tribestan, jel tako? A to je bugarska priča, se, da. biljka koja se sintetično, te kaže o, profesor Vraniš da ga sad pozdravim. Pa koliko biljaka ima u, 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 Bugarskoj, znaš, mislim, to se pravi u laboratoriji, to se sintetično, to nema veze sa nekom biljkom i tom pričom. Znaš, imamo sad taj, Tongkat Ali. Tongkat Ali to je, to sam vidio, pa to je Huberman govorio kod Rogana, ako ga pratiš, ovaj ja sad eksperimentišem s tim. To je neisto biljka koja ima par naučnih studija na, ok, pacovima, mislim da ima i na ljudima, koja je dokazano pojačava serumski testosteron. E, to je već zanimljiva stvar. E sad opet ja eksperimentišem i da bi vama rekao, ne, nije još dugoročno dokazano. Čekajte polako, možda, možda ima nekih nus posljedica koje ne znamo. I tako funkcioniše nauka. I ja to priznajem. Tako da ovaj, morate vojiti računa o svojoj proizvodnji i mnogo klinaca gledam na, na steroidima i koji su se pomirili, znaš prvo kvare spermogram. Imaju manju pokretljivost spermatozoida, manji obim spermatozoida, to je u, u, užasna stvar, zato što smo je direktno vezani za svoj testosteron. A ti kad uzimaš ide, tvoj testosteron ne postoji, smanjuje se. Pa ne znam, ti pratiš MMA, sjeti se Belforta, ufc Vitora Vitora Belfort. što su mu kinuli. Ter terapiju čovjek izgledao loše nego prolaznik. Dosta se onako je bio. Sad su mu ono, u drugoj promociji opet dali jer je bacio se u boks i ne znam, bio u One Championship. Didi Ali opet bort? nisam ja protiv TRT-a. Znači, okej, okay. posle pa 40. godine imaš A debat... dobro, ali on nije bio na terapiji terte on, on je zlorabio to cijeli život. I onda da. dođeš, ili ko overem i onda dođeš u godine gdje jednostavno tijelo je već... Zavisi od toga. Zato što ne postoji njihova proizvodnja. Tako, I jako ne. teško je vraćaju. I kad je vrate, psihološki je problem, jer to nisu više ti muškarci. Testosteron... A i, skužio, ovi koji se baš pricaju najviše, recimo u UFC-u, kakve glasiće imaju? Ima nuspojava, glas. <laughs> i tako dalje. To je nešto što ti ljudi prihvaćaju ono i tako. ja priznajem to, evo ako da napravim svoj stav o ovome, ovo mi je vrlo bitno, da, pošto dosta ljudi evo, gleda. Moj stav o tome, ako ti živiš od toga, u smislu, ako si bodybuilder ili tako dalje, ti potpisuješ svoj rizik i znaš šta uzimaš i znaš šta se dešava, ja nemam ništa protiv toga. Svaki sportista žrtvuje hrskavicu, ligamente, u borac žrtvuje svoj život, onaj u Formuli 1, da ne pričam, tako i bodybuilder žrtvuje svoju proizvodnju. Ne bi ne... samo rekao bodybuilder. Ja mislim da su steroidi da, dio da, općenito cijele cijelo, kako bih rekao, krem dela, krem svjetskog sporta. U znači, prav... to se, ako sjećaš se Wikileaks kako su ispali, ono Sportleaks kako su se zvali, oni dokumenti pa se ispostavilo da je Rafael Nadal, sestre William. Svi su oni imali ter te terapije jer Jeste. su im prepisali doktori. Znači to je legalno varanje u tom trenutku bilo. Tako da ja mislim da priča o tome da je borilački sport stigmatiziran. Ja mislim da je u svakom sportu steroidi, HGH, sve je prisutno na najvišem nivou i tek ćemo za 10-15 godina kad otkrijemo um, metode kojima su ih oni pumpali, sazna šta se zapravo događa. Već su otkrili, jesi gledao Ikarus dokumentarac? Jes, Jesam, jebeno. Jesi vidio ti to? nije je pogledao ekipa, Icarus, tako je. čudo! Znači, da, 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 da. čudo u Rusi, Ruski, u Soči <laughs> su imali da. u laboratoriju mala vrata. Da. I oni su unaprijed, dok su bili svi čisti sportaši ruski olimpici, uzeli njihove uzorke i to puno Urina. njih. Da. I onda kad bi tijekom testiranja, tijekom samog natjecanja, naravno si su bili na šodrani, oni bi samo tijekom noći kroz ta vratašica ušli unutra, zamijenili sa, su, sa ovim uh, uzorcima od prije i svi su bili čisti. A čovjek tvrdi, od, mislim od ne znam koliko stotina sportaša, mi da je rekao 90%, da, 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 da. u Soči su svi bili ono tupi. Čovjek je nestoje, evo te nema ga više. Mnogo moćna stvar je Mnogo. ta modulacija hormona. Samo ona košta i košta to. I sad, zbog i toga kaže, kažem, znači ja podržavam to potpisivanje gladijatora i tako dalje, zdravlje. Ono što ne podržavam je da neko ko ima 18 godina i ko je u, u ono buktio testosterona, da ima tamo nekog idola ili uzora o kome smo malo pre pričali, neko ko ima ono 150 kilo u mišićima ili 100 ili koliko god, i on kaže, oću do toga, šta on radi, aha, on uzima steroide, sad ću i ja. Taj čovjek će od 18. do 20. godine već zavisiti od egzogenog testosterona u smislu da li može da ima reproduktivne odnose, sad ja da, da, da se ne izražava ovdje, ja tako da. je ili ne. To je, to je žalosno gledati. Ja imam dosta takvih primjera znači a oni kad tad moraju da se, da se skinu sa toga i onda idu na ženske hormone neko vrijeme ali ta kako Uf, onda, pa, pa dok se ne vrati balans to je onda preuzima estrogeni hormon Ešte. to je kao, kao ovo, nešto povučeš nešto se tamo pomeri. tako da ovaj ti ljudi zavise od toga i onda i psihološki zato što vide motivacija za trening što moj drug kaže koji je na tome već dugo godina ma ja ni ne treniram kad nisam na tome vidim ništa se ne dešava kada uzmem to, ja imam napredak, im psihološki sam jači, stisnem onaj teg, ono samo što ga ne okrivam libidom je kao bik se osjećamo. Da, da, da. da. E, ali kada, kada nema više toga, depresija, manjak libida, ne trenira, promeni se kao čovjek, nije to taj muškarac, nije to ta sam inicijativa i tako dalje. Tako da, moj savjet je dokle god možemo i dokle imamo moć da to održavamo. Kad vidimo da su godine biologija, genetika je šta god, preuzeli svoje. Znači, u 20, između 25 i 28. je pik testosterona, već posle 28. je ono Aha, opada konstantno. Posle 28. posle 40. je kola idu skroz dole. <laughs> znači, ja sam učitelj, fuck, da. fuck. Tu je, treba mi da razmišljamo o TRT-u. TRT je onako ovaj, medicinska doza testosterona koji E, ali to je onda potpisivanje ovaj, životna terapija. Da, da, da. To nije uzmem dva, tri mjeseca pa se izlečim. Ne, nije on, to to. On će sve gore i gore, da. Tako je. To je onda, ako siđeš toga, onda ćeš da vidiš, onda će baš da bude loše. <laughs> onda će biti baš, onda će da, baš da bude lošo. Onda će baš biti onda, onda, će babore, baš biti. Ono. Joj, svaka čast na, na, ovom odgovoru, sviđa mi se, ali svaka čast Miši Bačulovu, moram ga pohvaliti. Evo, prije emisije nisam znao da će čovjek tako otvoreno govoriti da, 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 da uzima trt terapiju i rekao da je uzeo kažem i probo hormon rasta i sve mislim očito je prema njegovom izgledu ali i rijetki su ti koji su dovoljni ljudi da to priznaju i da kažu njegova transformacija je stvarno bila ekstra pogotovo u tim godinama da bi to bilo potpuno prirodno ali njemu se to... jako sviđa to kod njega što on ono otvoreno To ono svaka čast čoveč. da da I... više takvih ljudi probudilo bi se svijest o tome znači nema, nema da se krije ništa kažeš otvoreno jer ti odgovori, on, on je eksperiment jedan. I on može mnogo bolje da ti kaže o tome nego neki naučnik ili ja koji nikad nisam probao egzogene steroide. Jasno. Ja ne znam o tome ništa. Kako da znam, nisam ih probao, a i drugo, ta oblast mi je uvijek bila malo, neću to, ajde idem ja u ovo malo spavanje, suplementacije i tako dalje, koliko god bude mogao. Ne kažem ja da neću biti na TRT-u posle 40 ništa ne, ništa ne kažem. Ali Miši svaka čast, što on proba na sebi nešto, kaže otvoreno. Ja i on smo mnogo puta pričali o tome. I ja njemu kažem, vidi, za tebe, pa ti ne bi mogo da držiš dan fokusere. Prvo umro bi od bolova. Ti moraš da imaš po tvog načina života pojačano nešto. E sad, to je opravdano kod njega on sad treba samo da nauči ove druge stvari, da, da se malo smiri, da iskulira, da uđe u san. On ima veliki problem sa, sa snom. Miša je na 3-4 sata i, i trenira u 4-5 ujutru. Mm. On je baš onako ko... Ekstrem. Da, da, ekstrem. I ja mu uvek govorim, ovaj, uđi malo u taj u balans moj, on me uvek zeze za taj, ti si u balansu, vamo. <laughs> I tu se on i ja ovaj, tako slažem, imamo tu neko čudno prijateljstvo, ja bih rekao više bratstvo. Ja i on smo baš, ono, on mi je kao stariji brat, jako ga poštujem i volim. Volim što je tako iskren i što je tako otvoren. On kad ti da srce, da ti srce. Ako mu se jednom zameriš, znači ne znam šta može, 300 godina da prođe, ma kakvi. Svaka čast na, ovaj, na, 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 na toj iskrenosti. Hvala i tebi. E, to je to, odgovorili smo na sva pitanja. Evo ukupno skoro 3 sata, 50 minuta ovaj drugi dio, 2 sata prvi taman nekako, mislim da je bilo po mjeri. Hvala ti još jednom na dolazku, cijenim to, ti si samo, dobro imaš još tu neke stvari poslovne i nešto što ćeš određivati u sljedećim danima, ali među ostalim došli si u podcast Inkubator, hvala još jednom. Ekipa, hvala vama što ste pratili još jednu emisiju, ne znam, raspored, znam da danas recimo nije išla ekstra runda, jer nije bilo UFC eventa, ali vratio sam se u vodstvo, ne znam jeste pratili, Hambi mi gleda u leđa i to sad ono baš iz daljine. Nadam se da će biti FNC djevojka, ali ne znam. Još je puno do kraja, stvarno se sad ide sve polo, sporije i sporije. Mike Pasanir, Antonio Plaziba sljedeći tjedan i to je to od mene onda za ovaj 11. mjesec. Hvala još jednom. Bok.